Moje razmišljanje o zvanju počinje kroz ministrantske dane, kada sam gledao svećenika i njegove pokrete ruku, tada sam i ja poželio jednog dana to isto učiniti. Rođen sam 15. kolovoza 1983. godine gospodnje u Uskuplju, Bosna i Hercegovina, u župi Srca Marina, Skopaljska Gračanica, od oca Joze i majke Marije. Osnovnu školu završio sam u Uskuplju, a gimnaziju i sjemenište u Travniku. 2003. godine odlazim na filozofsko-teološki studij u Sarajevu kao dicedanski bogoslov, a diplomirao sam na Jordanovcu u lipnju 2009. godine. Kroz studij razmišljao sam o redovništvu, zanimao se za ignacijevsku duhovnost, te kroz taj interes i savjetima isovaca iz Sarajeva, koji smo bili ispovjednici, odlučio sam stupiti u družbu Isusovu. Ići tamo gdje te Bog treba je žrtva, ali i blagoslov. U tom je bogatstvo poziva i poslanja, umrijeti sebi i živjeti za druge. Cilj mi je Krist, a svećeništvo milosni Božji dar koji iz ljubavi prema Bogu želim primiti. Evo, želim služiti samo Bogu i crkvi njegovoj zaručnici pod zastavom križa. Evo, ovim putem želim apelirati da svi mladi ljudi koji osjećaju Božji poziv za svećeništvo, redovništvo, da se radosno odazovu i kažu svojim: evo me, Gospodine. Zato vas hrabri mladi, ne bojte se, nego radosno i s pouzdanjem u Boga zaorite na njivi Gospodnjoj u družbi Isovoj kao svećenik ili časni brat.